Hrvatska je pobjedila Japan na svjetskom prvenstvu i naravno nas sada zanima token Vatrani što se dogodilo od svih onih obećanja o spaljivanju tokena, koliko tokena je spaljeno i koji uvjeti za spaljivanje su ispunjeni i zato se odmah bacamo na temu da ne gubimo puno vremena. Evo na službenom Twitter profilu od tokena Vatrani objavljeno je znači čak 115.000 tokena je spaljeno, ljudi moji znači 5000 je jer se aktivirao VAR. Znači, 4 četiri puta, četiri puta po 5000 za gol, 10 000 je Perišić zabio, 5000 znači za još 3 gola po 5000, pet 5000 tisuća, pet tisuća ekstra time, 10 000 Modrić nije dobio crveni karton, 10 za pobjedu i 50 000 jer su ušli u sljedeću rundu 115 000 tokena je spaljeno, idemo pogledati da li je to zaista odrađeno. Osvježit ćemo ovdje koji Market Cap, da vidimo situaciju. Market Cap ovdje kao što vidite još nije objavljen, svi čekamo trenutak kad se Market Cap objavi, po mojoj procjeni tada kreće ludilo kad ljudi zaista shvate da za ovaj projekt ne zna nitko živ i kolik je mali Market Cap, a kako je broj tokena nije veliki i još se i taj broj smanjuje. Da li se smanjuje? Idemo pogledati ovdje, idemo na Polygon Scan. Idemo pogledati, evo ga, 115.000 poslano na nultu adresu prije 1 sat i 19 minuta. Kad pogledamo uh, adrese od holdera, evo je treća po redu nulta adresa mrtvi novčanik, dead wallet, kako god hoćete spaljeni tokeni, 187 tisuća ih je već spaljeno, tako da ono što su obećali su odradili, vidjet ćemo koliko će spaliti na sljedećoj utakmici, mislim da će sljedeća utakmica biti protiv Brazila, nisam siguran, mislim da je Brazil, tako da Svašta se očekuje. Ono što svi očekujemo je da napokon netko sazna za ovaj projekt i dalje vrijedi moj izazov. Ako pronađete jedan jedini medij ovdje na Balkanu koji je objavio vijest da je token Vatranih, službena kriptovaluta nogometnog saveza Hrvatske reprezentacije na mjenjačnici GTO, komi prvi javi vijest, častim sa 50 dolara u tokenu vatreni da vidimo da li je ekipa koja radi marketing počela raditi svoj posao. Jer ostanite sekundu, ostanite sekundu, želim vam, želim vam pokazati nešto znači vatreni token, vatreni token na službenoj stranici. Hrvatskog nogometnog saveza, vatreni token, kad idete dolje, ovo smo sve prošli, međutim jedna jako zanimljiva stvar koju želim sada da vam skrenem pozornost, kako su raspoređeni. Vidite li ovo ovdje, ovih 66% ekosistem, partnerstva, marketing, ovo marketing. Znači marketing, marketing, neko mora početi raditi marketing. Marketing ne radi nitko i nitko živ ne zna da ovaj projekt postoji. Ekipa koja radi marketing treba će se trgnuti, treba će početi raditi svoj posao, jer ovaj, vrijeme je da krenu. Kad krenu, Svašta će se događati. Zato da, lijepo da se ovo dogodilo, lijepo da se ova pobjeda dogodila na ovakav način, lijepo da je Perišić zabio, lijepo, sve se lijepo poklopilo, preko 100 tisuća spaljenih tokena, a vi za sebe procijenite ljudi što ćete sa ovim informacijama, da li ćete iskoristiti priliku da ovdje uzmete lijepe profite, da ne gledate navijački, nije uopće bitno za koga navijate, za koju reprezentaciju navijate, možda i ne pratite sport, mi u kripto svijetu ne gledamo da li neko igra 3 5 2, 4, 4 2, ili u kakvoj postavi igra, Ko nosi koje boje, koje koje vjere, ko s kim spava, ko za koga navija. Mi gledamo tokenomiju, gledamo koliko je tokena opticaju, gledamo koliki je market cap, gledamo koliki je potencijal, gledamo koliki, koliki je veliki brand iza tog projekta. Gledamo kako su prošli slični projekti iz tog svijeta i kad sve to sagledamo, jednostavno, doslovno dođemo do situacije ono, wow, da li smo zaista toliki sretnici da smo na vrijeme ovo nanjušili. Tako da, procijenite ljudi, vidite što ćete, htio sam vas izvijestiti, mi se vidimo uskoro.